Dobrodošli na kanal Codex Militaria. U prošlim epizodama serijala o njemačkim pokretima otpora protiv Hitlera pojasnili smo razloge nastanka i razvoj pokreta otpora protiv nacističkog režima i naveli bitne pokušaje organizacije atentata na Adolfa Hitlera. Razdoblje prije Hitlerovog stupanja na vlast obilježili su slabije organizirani pokušaj atentata od strane političkih neistomišljenika, od simpatizera socijalista i komunista, pa do konzervativaca i razočaranih bivših nacista. A bilo je i samostalnih pokušaja pojedinaca koji su dolazak Adolfa Hitlera na vlast vidjeli kao opasnost za Njemačku i put u novi rat. Nakon Hitlerovog osvajanja vlasti i obračuna sa socijalistima i komunistima i drugim političkim nepodobnicima, a nakon toga i sa vodstvom SA u noći dugih noževa, te pokretanjem mjera protiv neposlušnih kadrova u vojnim i diplomatskim krugovima, pokret otpora nastavio djelovati prvenstveno unutar manjih ćelija u vojnim i obavještajnim krugovima, koji su uspjeli izbjeći progon zahvaljujući informacijama i vezama unutar državnog aparata. Pokret otpora imao je malu ili nikakvu pomoć izvana, jer kod zapadnih saveznika nije uspio steći dostatno povjerenje. Pokret otpora nije imao uspjeha u svojim djelovanjima niti značajniju podršku sve do napada Trećeg rajha na Sovjetski savez, odnosno do prvih ozbiljnijih poraza Wehrmachta na Istočnom frontu i Sjevernoj Africi. Kad su uslijedili daljnji i teži porazi na svim frontovima i počele pripreme za iskrcavanje saveznika u Normandiji, odnosno kad je postalo jasno da je rat nepovratno izgubljen, pokret otpora napokon je jasno definirao svoj cilj, a to je bio atentat na Adolfa Hitlera i brza likvidacija Hitlerovih najbližih suradnika u državnom udaru, a potom stupanje u pregovore sa zapadnim saveznicima radi sprječavanja okupacije Njemačke od Sovjetskog saveza. Pokušaj atentata bili su neuspješni, a neke od aktivnosti iz današnje perspektive mogu se smatrati čak i dvojbenim, odnosno moguće su i naknadno uljepšane priče kojima su vojni časnici i drugi pojedinci željeli sebe opravdati od odgovornosti za službovanje pod nacističkim režimom. Godina 42. i prilaz na 43. bila je osobito teška za pokret otpora, koji je tada dijelom bio razotkriven i uhićeno je nekoliko bitnih članova i osnivača u jednoj od njegovih najznačajnijih ćelija u Abwehru, vojnoj obavještajnoj službi. Abwehr, na čelu s admiralom Wilhelmom Canarisom, dospio je pod povećalo Gestapoa iz razloga što su članovi pokreta otpora godinama sudjelovali u operacijama spašavanja Židova, najviše pod koordinacijom Canarisovog zamjenika, dr. Hansa von Donanija. Sam admiral Wilhelm Canaris, iako je u početku Hitlerove političke karijere bio otvoreni simpatizer nacionalsocijalizma i osobno angažiran u naoružavanju desničarskih ekstremista i atentatima i terorističkim napadima na lijevo orijentirane političare u Weimarskoj republici, a rukovodio je i brojnim obavještajnim operacijama u Španjolskom građanskom ratu, ipak nije mogao prihvatiti spletke koje su dovele do smjene Wernera von Blomberga i Wernera von Fritzscha. Do dodatnog razočaranja politikom režima došlo je zbog pojačavanja progona Židova 1938. godine, kao i zbog počinjenja ratnih zločina i beskrupuloznog postupanja obavještajnog aparata prilikom napada na Poljsku 1939. godine. Iz navedenih razloga, Abwehr je postao jedno od najznačajnijih uporišta pokreta otpora i sudjelovao je kako u aktivnostima oko planiranja atentata na Hitlera, tako i u spašavanju Židova. Židovi su s pomoć članova pokreta otpora iz Abwehra 30. godina uspijevali dobiti iseljeničke dozvole i tako pobjeći iz Trećeg rajha, čime je spašeno nekoliko tisuća ljudi. Pooštravanjem mjera, odnosno početkom provođenja politike konačnog rješenja židovskog pitanja, kada je između ostalog 1942. godine Židovima uvedena zabrana napuštanja rajha, pokret otpora u Abwehru i dalje je sudjelovao u njihovom spašavanju, dodajući Židove na popise Abwehrovih špijuna u inozemstvu. Te im je tako ishodovao dozvole za legalno napuštanje Trećeg rajha, a čime je spašeno oko 400 ljudi. A onda su 1942. godine stvari pošle u neočekivanom smjeru. Hitler je po ulasku Sjedinjenih Američkih Država u Drugi svjetski rat zatražio od Canarisa organiziranje velike diverzantske operacije na istočnoj obali SAD-a sa ciljem sabotaže industrijskih postrojenja, osobito postrojenja za proizvodnju aluminija. Abwehr je zatraženu operaciju pripremio, a u SAD je ubačeno 20 agenata. Operacija nije uspjela jer je FBI došao do informacija o njoj, najvjerojatnije prisluškivanjem podmornica koja su transportirale dio agenata u SAD. Svi agenti Trećeg rajha u SAD-u su do ljeta 1942. godine otkriveni i uglavnom osuđeni na smrt na električnoj stolici. Hitler je bio bijesan zbog nepovoljnog ishoda operacije i stradavanja agenata, odnosno čak je i posumnjao na izdaju unutar redova Abwehra, te od Canarisa zatražio da za buduće sabotaže u inozemstvu kao tajne agente unovači Židove ili zločince kao potrošnu robu.
Canaris je tu Hitlerovu izjavu, izrečenu vjerojatno u afektu, shvatio kao dokaz ispravnosti Donanijeve dosadašnje prakse izvlačenja Židova preko popisa Abwerovih špijuna, pa je nastavio sa Himmlerom i Eichmannom dogovarati daljnje operacije kojim bi u inozemstvu koristio židovske agente, odnosno pod tim paravanom ih spašavao, izvlačio iz Trećeg rajha. Pokazalo se da prvo Eichmann, kao glavni izvršitelj politike konačnog rješenja, a potom i Himmler, nisu bili suglasni s prijedlogom i Abwehr je dospio pod povećalo Gestapa. Nedugo nakon toga, u radu Abwehra otkrivene su financijske nepravilnosti u vezi financiranja operacije u inozemstvu, odnosno bilo je teško prikazivati troškove spašavanja tolikog broja ljudi troškovima obavještajne djelatnosti. Zbog sumnje u pronevjeru novca, u prostorije Abwehra upao je Gestapo. Uhićeni su dr. Hans von Donani, Hans Oster i još nekoliko značajnih pripadnika ili suradnika pokreta otpora. A pronađena je dokumentacija s nizom materijalnih dokaza o sudionicima i aktivnostima spašavanja Židova. Nakon tog otkrića, židovski agenti, koji su bili papirnato ili stvarno angažirani u Abwehru, pohapšeni su i sprovedeni u koncentracione logore. A sprovedena je i temeljita čistka kadrova i raspuštanja brojnih organizacijskih jedinica u Abwehru ili su pripojeni drugim obavještajnim organizacijama, a ostatak je stavljen pod Himmlerov nadzor. Abwehr je na kraju i ukinut 1944. godine. Admiral Canaris izbjegao je uhićenje, ali je dospio na crnu listu Gestapa, da bi do kraja 1942. godine, kako se klupko suradnika pokreta otpora počelo razmotavati, smijenjen sa svih dužnosti u obavještajnom sustavu. Nakon ovih događaja, pokret otpora doživio je velik udarac izgubivši velik dio prisutnosti i informacija iz obavještajnog sustava, te je bio gotovo pred prestankom djelovanja zbog gubitka utjecaja ili hapšenja nekolicine vodećih figura. Razotkrivanjem Canarisa, Ostera, Donanija i još nekolicine protagonista pokreta otpora, aktivniju ulogu tada je morao preuzeti pukovnik Henning von Treškov, koji je u pokret otpora doveo neka nova lica, od kojih je najpoznatije pukovnik Klaus von Stauffenberg. Klaus Graf Schenk von Stauffenberg najpoznatije ime njemačkog pokreta otpora. Čovjek koji je uspio izvesti atentat na Adolfa Hitlera, a kojeg je isti preživio samo pukom srećom. Te zaobilazna je povijesna ličnost, od raznovrsne povijesne literature pa do hollywoodskih filmova, u kojima je prikazan kao moralan humanist, domoljub i nepokolebljivi tragični junak, a što samo dijelom odgovara istini. Stauffenberg je rođen 1907. godine u alpskom dijelu jugozapadne Njemačke, u Jettingenu u Švapskoj. Podrijetlom je bio iz istaknute plemićke obitelji, priznate i utjecajne na dvoru Wittenberškog kralja. Katolik po ocu, iako mu je majka bila luteranka, odnosno protestantkinja, kao dijete bio dobar violončelist i veliki zaljubljenik u njemački romantizam i misticizam. Želio je postati glazbenik, od čega je odustao, a potom i arhitekt. Kako je kao dijete bio slabog zdravlja i loše konstitucije, dijelom u želji da prevlada svoje loše zdravstveno stanje, u adolescentskoj dobi odlučio se na vojnu službu. Kao dijete zavidio je svom starijem bratu, koji je trebao biti unovačen 1919. godine, što se nije dogodilo zbog završetka rata. Svjedočio je poslije ratnim društvenim nemirima i revolucionarnim kretanjima, abdikaciji njemačkog cara, kao i Wittenberškog kralja s kojim je njegova plemićka obitelj bila usko povezana. Stauffenbergov otac je tako sudjelovao primjerice u obrani kraljevskog dvora od upada komunista na kraju rata, neposredno prije kraljeve abdikacije koju je objavio sutradan. U zapisima o Stauffenbergovim mladenačkim danima navodi se da je iz svoje mladenačke perspektive teško prihvatio potpisivanje mira u Versaju i nije želio slaviti svoj rođendan koji je bio otprilike kada je mir potpisan. Bio je suvremenik teških poslijeratnih njemačkih godina koje je obilježila gospodarska kriza, hiperinflacija, velike ratne odštete zbog poraza u Prvom svjetskom ratu i okupacije Rurske oblasti od strane Francuza i Belgijanaca te dvaju pokušaja državnog udara, Kapovog iz 20. odnosno Hitlerovog puća u Pivnici iz 23. godine. U vojsku se prvi put prijavio 25. godine, nakon završene predvojničke obuke, te uz pomoć rodbinskih veza primljen u rod konjaništva. A 27. godine postao je kadet vojne škole u Dresdenu, gdje je završio trogodišnju časničku obuku, a kasnije i vojnu akademiju za stožernog časnika. 33. godine oženio se Ninom von Lerchenfeld, kćeri njemačkog diplomata s kojom je dobio 5 djece. U daljnjoj vojnoj karijeri Stauffenberg je bio zapažen i cijenjen kao sposoban časnik, ali ponešto i nepopularan zbog svog arogantnog i preambicioznog stava i aristokratskog držanja.
Kako su svi navedeni događaji utjecali na Stauffenberga i njegova politička stajališta? Iako plemić podrijetlom, Stauffenberg je iza rata prestao biti monarhist i nije spadao u pristaše uspostave prije ratnog društvenog poretka. Stauffenberg je svoj bijeg od turobne svakodnevnice i razočaranja zbog ratnog poraza i drugih nedaća, koje su pogodile sve društvene slojeve na početku Weimarske republike, pronašao u zatvaranju u neformalne kulturno-umjetničke i elitističke krugove, mistiku i spiritualizam, na čijim se temeljima sanjalo duhovno i moralno uskrsnuće neke nove i drugačije Njemačke, koja je trebala ispraviti nepravde i štetne posljedice ratnog poraza. U navedenim krugovima bilo je članova iz raznih društvenih i vjerskih skupina, generalno podrijetlom iz viših društvenih slojeva. Navedeni krugovi, uključujući i društvo Tajna Njemačka, kojoj je Stauffenberg pripadao, bili su novodesničarski pokreti narodne zajednice, odnosno Volksgemeinschafta, koji u početku nisu imali većih poveznica sa tek nastajućim nacionalsocijalizmom, ali su s vremenom postali dio nacionalsocijalističke ideologije. Iako nacionalisti, pripadnici društva Tajna Njemačka prvotno su zauzeli načelno demokratska i nenasilna stajališta, uključujući i osude Kapovog i Hitlerovog puča ranih 20. godina. Stauffenbergova politička stajališta i pogled na Hitlera i nacionalsocijalizam s vremenom su se mijenjala, zajedno s klimom u njemačkom društvu. Pa je tako nastupanjem velike ekonomske depresije iz 29. godine i u novoj gospodarskoj krizi i nezaposlenosti koja je nastupila daljnjih godina, Stauffenberg nedvojbeno imao određenu simpatiju prema Hitleru i njegovim uspjesima u vanjskoj politici, poput revizije Versajskog mirovnog sporazuma, vraćanja Sarske oblasti i anšlusa Austrije ili pripajanja Sudetske oblasti, te je tako i ostalo sve do početka Drugog svjetskog rata. Stauffenbergovi pomalo arogantni i elitistički stavovi i viđenje nove Njemačke kao preporođene i stožerne europske sile bili su u tom periodu dosta podudarni sa nacističkom ideologijom. Početkom Drugog svjetskog rata, a osobito nakon napada na Sovjetski savez, primjetno je Stauffenbergovo razmimoilaženje sa radikalnijim aspektima nacističke politike i načina vođenja rata. Stauffenberg je u karijeri sudjelovao u brojnim ratnim operacijama i na bojištu, ali i kao član stožera. Iako nedvojbeno nije volio Poljake i bio protivnik uspostave Poljske države nakon Prvog svjetskog rata, a Ukrajince, Ruse i Židove smatrao inferiornima u odnosu na Njemce, osuđivao je progone i likvidacije Židova i ratne zločine protiv civilnog stanovništva prilikom napada na Poljsku 1939. godine, a potom i od 1941. na Istočnom frontu, koje su počinili pripadnici Wehrmachta i osobito SS-a. Osuđivao i Keitelove uredbe prema kojima je de facto ukinuta nadležnost vojnih sudova za ratne zločine, koji su počinjeni protiv civilnog stanovništva, te Hitlera na koncu smatrao prljavim nitkovom kojeg treba ustrijeliti, jer je svoje vanjsko-političke i ratne uspjehe zlorabio za daljnje širenje rata i dopuštanje činjenja zločina, umjesto uspostave pravednog mira i novog europskog poretka. Smatrao je da sa zapadnim silama, odnosno Velikom Britanijom i Francuskom, treba što prije postići pravedan mir kao temelj europskog prosperiteta sa značajnom ulogom Njemačke, a istočne europske narode povesti u borbu do oslobođenja od boljševizma. Upitno je da li bi se istočni europski narodi složili sa Stauffenbergovim vizijama novog poretka. Odnosno, moglo bi se zaključiti da je Stauffenberg, po svojim uvjerenjima i političkim stavovima, u velikoj mjeri bio idealističan nacionalist, ideološki blizak stavovima nacističke ideologije po brojnim pitanjima, samo u blažem obliku, s humanijim i manje agresivnim pogledom na druge europske narode, međunarodne odnose i poštivanje ratnog prava. Stauffenberg je kao stožerni časnik sudjelovao u većini velikih kopnenih vojnih operacija, prvo u napadu na Poljsku 1939. godine, potom u ratu na zapadnoj fronti, odnosno napadu na Francusku 1940. godine, a zatim i na istočnom frontu od 1941. godine kao časnik glavnog stožera. Kako je rat na istočnom frontu odmicao, sve bolje informiran o stvarnom stanju na bojištu i sve nezadovoljniji brojnošću ratnih zločina i odnosom vlasti na okupiranim područjima prema lokalnom stanovništvu, progonima i smaknućima Židova, Stauffenberg je započeo sa vlastitim disidentskim djelovanjem u stožernim krugovima, zbog čega umalo nije postao i meta istrage. Na vlastiti zahtjev u prosincu 1942. godine premješten je iz glavnog stožera u Rommelov afrički korpus, gdje je dobio čin pukovnika i funkciju odjevnog šefa stožera. Situacija na afričkom bojištu 1943. godine već je postala teška za sile osovine. Stauffenberg je u travnju 1943. godine radio na planovima povlačenja njemačkih postrojbi iz Tunisa, a nedugo iza toga teško je stradao u zračnom napadu saveznika, koji je jedva preživio izgubivši oko, desnu ruku i 2 prsta na lijevoj ruci.
S afričkog bojišta teško ranjen Stauffenberg transportiran je na liječenje u Minhen, te uslijedio dugotrajan oporavak koji je trajao do kraja 1943. godine. Kada je na preporuku svog ujaka i uz podršku Henninga von Treškova, koji je koordinirao pokretom otpora nakon uništenja njegove važne ćelije u Abweru 1942. godine, preuzeo ulogu novog vođe. Stauffenberg se vratio u aktivnu vojnu službu, te vodio dvostruki život stožernog časnika i vođe pokreta otpora. U pokretu, koji je u to vrijeme bio slabo koordiniran i još uvijek razjedinjen oko aktivnosti i načina rušenja Hitlera i nacističkog režima, Stauffenberg je donio novu energiju, mada treba istaknuti da nije bio omiljen u redovima veterana pokreta, koji su ga smatrali pomalo samovoljnim i arogantnim, a Stauffenberg neke od njih ostarijelim, nedovoljno sposobnim i pasivnim. Treba naglasiti da su se, posebno u nekim krugovima veterana pokreta otpora, 1943. godine još uvijek vodile salonske intelektualne rasprave da li je ubojstvo Hitlera u atentatu čin u skladu s moralom. Stauffenberg je tako 1944. godine zauzeo centralnu ulogu i počeo koordinirati rad pojedinih ćelija, koje su sezale od istočnog fronta do raznih civilnih organizacija i ostataka oporbe diljem Trećeg rajha i drugih okupiranih područja Europe, te ponovno tražiti saveznike među vojnim zapovjednicima koji su bili spremni podržati državni udar. Izrađeni su konkretni planovi na koji će se način državni udar izvesti. Urotničke aktivnosti postale su te godine rizičnije nego ikad, jer kako se rat bližio kraju i porazu Trećeg rajha, sve više je jačao teror i doušničke aktivnosti Gestapa, radi opravdane sumnje u postojanje brojnih zavjera. Naposljetku, tokom 1944. godine, kad je nakon iskrcavanja u Normandiji rat nepovratno izgubljen, odlučeno je da se bez odgode krene u atentat na Adolfa Hitlera, nakon čega bi uslijedio državni udar, formiranje nove vlade iz redova članova pokreta otpora i ostataka oporbe, te stupanje u pregovore sa zapadnim saveznicima. Iako je pitanje vojnog poraza i pada Hitlera s vlasti i onako bilo pitanje vremena, čelnici pokreta otpora smatrali su da se atentat na Hitlera i državni udar mora izvesti kako bi se ubrzao završetak rata, smanjila stradavanja vojnika, ali i zaustavili zločini koji su počinjeni u ime, odnosno na teret, cjelokupnog njemačkog naroda. Mada je bilo i drugih planiranih atentata u ovom periodu od strane pojedinih ćelija pokreta otpora, od kojih je dio opisan u drugoj epizodi ovog serijala, na kraju je odgovornost za izvršenje atentata na Hitlera osobno preuzeo sam Stauffenberg. Operacija Valkira, koja je trebala biti paravan za provođenje državnog udara, postala je već duže vrijeme. Tvorac prvotne verzije te operacije bio je član pokreta otpora, general Friedrich Olbricht. Sastavljena je 1942. godine plan za operativno jačanje istočnog fronta za slučaj diverzije neprijateljskih padobranaca, pobune zarobljenika u logorima ili druge opasnosti. U navedenim slučajevima domovinska vojska bi se rasporedila na terenu. Domovinska vojska, na njemački Ersatzheer, je bila administrativna organizacija čija je primarna zadaća bila uvježbavanje novih regruta za vojnu službu. U skladu s njemačkom doktrinom prema kojoj su vojnim jedinicama služili vojnici iz istog geografskog područja, bila je teritorijalno ustrojena i podijeljena na vojne okruge, Wehrkreise. U tim okruzima je također imala određene garnizonske zadaće, vodila je brigu o ratnim zarobljenicima, ranjenicima i sl. Hitler je taj plan odobrio, a potom su ga Stauffenberg, Treškov i Olbricht još doradili i sukladno kojim su se u takvim situacijama u roku od najviše 6 sati uz domovinsku vojsku trebale rasporediti i druge vojne jedinice u dosegu, uključujući i osoblje vojnih škola, vojnici na dopustu i jedinice na obuci i reorganizaciji. Ideja pokreta otpora bila je da se nakon atentata na Hitlera pošalju zapovjedi Valkire područnim zapovjednicima, uz priopćenje da je izvršen atentat od strane klike nacističkih vođa. Domovinska vojska trebala je pohapsiti SS-ovo vodstvo, ministre, gaulajtere, odnosno pokrajinske namjesnike, te uspostaviti nadzor nad električnom, vodovodnom i plinskom infrastrukturom, te radijskim i telefonskim komunikacijama. Planirano je da se preostalo nacističko rukovodstvo smakne što brže u državnom udaru ili pred prijekim sudom, te da se što prije osvoje stožeri Hitlera, Geringa, Ribbentropa kao i SS vojarne. Po uspostavi vlasti nad Berlinom dogovoreno je da će novu vladu činiti Ludwig Beck u ulozi šefa države, Gerdeler u funkciji premijera, von Hassel ministra vanjskih poslova, a Olbricht bi preuzeo funkciju ministra rata, dok bi mu Stauffenberg bio zamjenik.
Po preuzimanju vlasti, Ludwig Beck kao šef države obratio bi se njemačkoj javnosti proglasom o Hitlerovom siuništvu i strahovladi kojoj je došao kraj, uz navođenje njegovih zločina, strahovlade i kršenja ljudskih i božjih zakona, te bi proglasio nevažećom prisegu odanosti vojske i državnih službi Führeru. Stauffenberg je odlučio sam izvesti atentat na Hitlera, iz razloga što mu je, za razliku od većine članova pokreta otpora, imao nešto učestaliji pristup, odnosno povremeno je bio pozivan na sastanke u Hitlerovom stožeru. Također, s obzirom da je bio invalid s amputiranom jednom i osakaćenom drugom rukom i bez jednog oka, vjerojatno nije bio rigorozno pregledavan prilikom sudjelovanja na sastancima. Kao sredstvo atentata izabrana je bomba, najvjerojatnije britanske proizvodnje ili barem sa tihim britanskim upaljačem, koju je Stauffenberg nosio skrivenu u svojoj aktovci, kamufliranu u košulji. Stauffenberg je u srpnju 1944. godine prethodno 2 puta bio pozivan na sastanak u Hitlerov stožer u istočnoj Pruskoj, poznatiji kao Vučija jama. Na svaki od sastanaka došao je sa spremnom bombom u aktovci, na datume 11. i 15. srpnja. Na prvom sastanku Stauffenberg je odustao od pokušaja aktivacije bombe jer nije bio prisutan i Heinrich Himmler, kojeg je kao zapovjednika policije, Gestapa i SS-a pokret otpora želio likvidirati zajedno s Hitlerom da bi se izbjegao građanski rat. Na drugom sastanku Stauffenberg je morao Hitleru osobno održati prezentaciju o novačenju novih jedinica za istočni front, pa niti u jednom trenutku nije bio u prilici aktivirati upaljač. Treba naglasiti da svaki put kada je Stauffenberg odlazio na sastanak u Vučiju jamu, pojedine jedinice domovinske vojske izvođene su na teren pod izlikom vojne vježbe, a zapovjednici bili u pripravnosti za pokretanje operacije Valkira, a što je moglo postati sumnjivo. U danima prije pokušaja atentata, još nekolicina događaja nije išla u prilog pokretu otpora. Na zapadnoj fronti smijenjeno je ili ranjeno nekoliko zapovjednika koji su bili članovi pokreta otpora, imali pod svojim zapovjedništvom veće vojne snage. Gestapo je također ulovio 2 niže rangiranih članova pokreta otpora, Adolfa Reichweina i Juliusa Lebera, koji su više puta samostalno, a u jednom prilikom i zajedno sa Stauffenbergom, sudjelovali na sastanku s ćelijem njemačkih komunista, u kojoj je bio infiltriran Gestapov agent. Uhapšeni su i bilo je pitanje dana kad će se slomiti na ispitivanju i moguće prokazati poznate im kontakte u pokretu otpora. Gestapo je tih dana došao do nekih parcijalnih saznanja o uroti i počeo pratiti Kaisera i Gerdelera, no još nisu posumnjali na samog Stauffenberga, mada je to bilo pitanje trenutka. A tada je Stauffenberg ponovno dobio zapovjed da dana 20. srpnja 1944. godine, 3. put tog mjeseca, bude prisutan na informativnom sastanku s Hitlerom u Vučijoj jami. Ostalo je povijest. Stauffenberg je tog dana oko 6 sati krenuo iz Berlina na sastanak. Stigao je zrakoplovom do bližnjeg aerodroma u istočnoj Pruskoj, a potom automobilom u pratnji svog vozača i pomoćnika Wernera von Heftena. Sama Vučija jama je bila impresivan vojni kompleks sa elitnim vojnicima, gustom protuzračnom obranom, minskim poljima i 3 obrambene zone koje su se morale proći dok se nije stiglo do Hitlerovog glavnog stožera. Hitler je taj dan imao zakazani sastanak sa Benitom Mussolinijem, pa je sastanak na kojem je bio Stauffenberg bio pomaknut nešto prije. Stauffenberg i von Heften prilikom kraće pripreme za sastanak počinili su prvu od grešaka toga dana. Jer iako su sa sobom imali 2 bombe u svojim aktovkama, Stauffenberg je na sastanak ušao samo s jednom. Navodno ga je prilikom aktiviranja upaljača bombe s odgodom od 10 minuta zamijetio stražar u kompleksu, ali ipak taj trenutak nije pobudio sumnju. Na samom sastanku Stauffenberg se nije dugo zadržao, ostavio je aktovku s bombom pored noge stola, najbliže što je mogao Hitleru, a potom se iskrao sa sastanka i vratio do vozila. Stauffenberg je primijetio da su u prostoriju u kojoj se održavao sastanak bili otvoreni prozori i znao je da će to umanjiti udarnu snagu eksplozije. Kada je eksplozija odjeknula oko 12 sati i 30 minuta, Stauffenberg je već bio na izlazu. Vješto je odglumio da je sa sastanka hitno poslan za Berlin, pa ga je straža pustila. Privremeno su blokirane radio veze u Vučijoj jami, što je izveo general Feldgiebel, još jedan član pokreta otpora koji je bio u Vučijoj jami, i s kojim se Stauffenberg kratko susreo prije ulaska na sastanak. U međuvremenu, u Hitlerovoj baraci za sastanke bilo je kaotično nakon eksplozije. Zapisničar, kraj kojeg je eksplodirala bomba, bio je smrtno ranjen, a još nekolicina prisutnih visokih časnika u teškom stanju. Na glavu generala Jodla pao je luster, a na Hitlera se srušila greda.
Desna ruka bila mu je privremeno paralizirana, a na desnom uhu je, kako se kasnije pokazalo, trajno izgubio sluh. Keitel je ostao relativno neozlijeđen. Vladala je ogromna zbrka, sumnjalo se u sve i svakoga, uključujući i to da je bomba bila ispod dasaka i da su je ugradili radnici s obližnjeg gradilišta. No da je stražar koji je primijetio Stauffenbergov brzi odlazak prijavio da je viđen da brzo odlazi bez aktovke. Svi su tada vrlo brzo zbrojili 2 i 2, a Keitel je nazvao Berlin i naložio Stauffenbergovo uhićenje. Hitler je Himmlera imenovao zapovjednikom domovinske vojske, poslan je žurno za Berlin radi poduzimanja protumjera gušenja pobune. Hitleru se u bunkeru ubrzo pridružio i Mussolini, s kojim je imao zakazan sastanak taj dan. Ostatak dana Hitler je proveo u ispadima bijesa, svađama i kritiziranju Geringa i drugih rukovodioca Trećeg rajha. U komentarima atentata sa svojim najbližim suradnicima Hitler je povukao paralelu sa tada već davnim obračunom sa vodstvom SA, rekavši prema Romu i njegovim izdajnicima postupilo se obzirno. S ovim urotnicima neću imati milosti. Iskorijeniti ću ih i uništiti. Strpat ću njihove žene i djecu u koncentracijske logore. General Feldgiebel brzo je preko svojih načelnika stožera, također članova pokreta otpora, obavijestio Olbrichta u Berlinu da atentat nije uspio i poručio da se odustane od operacije Valkira. Zapovjed za pokretanje Valkire treba izdati zapovjednik domovinske vojske Friedrich Wilhelm Valdemar Fromm, koji je znao za urotu, ali je cijelo vrijeme imao određenu dozu rezerve prema pokretu otpora, odnosno čekao ishod atentata i vagao kojoj se strani prikloniti. Čini se da ga je pokretu otpora privukla prije svega osobna netrpeljivost prema Wilhelmu Keitelu. Stauffenberg je stigao u Berlin oko 15 sati i 45 minuta tog dana, a pripadnici pokreta otpora počeli su se skupljati na nekoliko dogovorenih lokacija, sa glavnim stožerom u kompleksu Ministarstva rata u berlinskoj Bendlerstrasse radi pokretanja državnog udara. Ostali bitni članovi pokreta otpora bili su na druga 2 glavna punkta, berlinskoj policijskoj upravi, koju je preuzeo Hans Bernd Gisevius zajedno sa Helldorfom, zapovjednikom berlinske policije, i koji je čekao da započne hapšenje nacista i u berlinskoj gradskoj upravi. Svi su čekali naredbu za pokretanje operacije Valkira, koju međutim nitko nije izdao. Stauffenberg je oko 16 sati došao u Ministarstvo rata govoreći da je Hitler mrtav, iako su iz vučje jame već stizale oprečne obavijesti. Stauffenberg je pobjesnio što vojska već nije pokrenuta, jer očekivao je da će ga do dolaska u Berlin već dočekati raspoređena domovinska vojska i zauzete državne institucije. Ovdje su se pokazali nedostaci plana državnog udara. Bio je unaprijed osuđen na propast ako Hitler ne bude ubijen u atentatu. Kako je u međuvremenu do pokreta otpora došla informacija da je Hitler preživio, a Stauffenberg u kratkoj raspravi nije uspio uvjeriti Fromma u svoju tvrdnju da je Hitler mrtav, Fromm je odbio pokrenuti operaciju Valkira, pa su ga Stauffenberg i Olbricht lišili slobode i izdali naredbu umjesto njega. Stauffenberg je počeo slati proglase da je Hitler mrtav i da je imenovana nova privremena vlada, te da je u tijeku državni udar nacističkog rukovodstva koji je potrebno zaustaviti. Operacija Valkira krenula je u Berlinu, a potom i u drugim područjima Trećeg rajha, sa sad već primjetnim zakašnjenjem, te su izdane naredbe da se državni namjesnici, ministri, policijski načelnici, visoki zapovjednici SS-a, šefovi propagandnih ureda i lokalni politički dužnosnici stave u pritvor, razoružaju Waffen SS odredi i zauzme sjedište Gestapa i koncentracijski logori. U Francuskoj i Belgiji i tek u nekim dijelovima Njemačke ova naredba postigla određene uspjehe. Kratkotrajno su uhićeni i pritvoreni nacistički dužnosnici i blokirani pojedini SS-ovi vojni objekti. No sve je obustavljeno kada su počele stizati zapovjedi i informacije od Hitlera i njegovih suradnika. Odmah nakon Stauffenberga vojnim jedinicama telegramom se obratio Keitel, a Goebbels je putem radija počeo obavještavati da na Hitlera jest izvršen atentat, no da je preživio. Već krajem dana postalo je potpuno jasno da državni udar neće uspjeti. Veći dio zapovjednika vojnih jedinica, koji su trebali postupiti prema naredbama operacije Valkira, osim ako nisu bili lojalni pokretu otpora, odbili su postupiti po Stauffenbergovim zapovjedima. Prijeloman trenutak dogodio se kada je jedna od jedinica, pod zapovjedništvom Ota Ernsta Remera, upala u Goebbelsovo sjedište i krenula ga uhititi. Goebbels je mirno dočekao vojnika u svom uredu i upitao Remera da li je odan nacionalsocijalist, te mu potom jednostavno dao na telefon Hitlera, čiji je glas Remer odmah prepoznao, te mu je zapovjeđeno da s mjesta krene u obračun s izdajnicima i da ih uhvati žive. Taj trenutak zapravo je označio kraj operacije Valkira.
Sam Goebbels, komentirajući kasnije amaterizam u organizaciji državnog udara, bio je začuđen činjenicom da urotnici, prije upada vojske u njegovo sjedište, nisu poslali nikoga da barem presjeće telefonske žice sjedištima svih visokih dužnosnika koji su htjeli uhititi. Niti su poslali neku jedinicu ili barem zapovjednika koji im je bio lojalan. Nedugo zatim, Reimer je došao do stožera pokreta otpora u Ministarstvo rata i krenuo hapsiti one koji su ga prvotno poslali. U Berlin je stigao i pridružio se redovima SS-a i Otto Skorzeny, vodeći Hitlerov komandos, ali SS odredi pod njegovim vodstvom nisu ulazili u sukob s vojskom. Smatrao je da se radi o vojnoj pobuni, te da je Wehrmacht ima riješiti unutar sebe. U noći sa 20. na 21. krenuo je u pretres Ministarstva rata u potrazi za preostalim urotnicima. Domovinska vojska se do kraja dana povukla, svi zatočeni nacistički dužnosnici diljem Berlina i cijelog Rajha odmah su pušteni iz pritvora, a SS i Gestapo su krenuli u uhićenja. U stožeru domovinske vojske, Fromm je usprkos Romerovom prosvjedu dao odmah streljati Stauffenberga, Olbrichta i još nekoliko sudionika pokreta otpora u stražnjem dvorištu zgrade Bendler Blok, želeći tim potezom skinuti krivnju sa sebe zbog umiješanosti, odnosno upoznatosti s urotom. To mu je uspjelo samo kratkotrajno, budući da su naknadno pronađeni dokazi o Frommovoj prešutnoj umiješanosti, pa je i on streljan iduće godine. Na posljedku, u noći s 20. na 21. srpnja, njemačkoj javnosti preko radija obratio se i sam Hitler sljedećim riječima. 3. put je isplaniran i izveden pokušaj atentata na mene. Obraćam vam se danas kako biste prvo čuli moj glas i saznali da sam živ i zdrav. Drugo, kako bi se saznali za zločin do sad nepoznat u njemačkoj povijesti. Vrlo uzak krug ambicioznih, bešćutnih i grozno glupih časnika urotio se ne bi li uklonio mene i zapovjedništvo Wehrmachta. Bombu je postavio brigadir, grof von Stauffenberg. Eksplodirala je s moje desne strane na udaljenosti od 2 metra. Jedan od onih koji su bili pokraj mene poginuo je. Brojni, meni dragi suradnici teško su ozlijeđeni. Ja sam zadobio samo manje posjekotine, opekline i podljeve. Smatram to potvrdom zadaće koju mi je providnost dodijelila, da nastavim životnim putem kojim sam do sada išao. U vrijeme dok se njemačka vojska ogorčeno bori, u domovini se, kao i u Italiji, pojavila mala skupina uvjerena da može izvesti pothvat nož u leđa, poput onog iz 1918. Ali ovaj put su gadno pogriješili. Krug urotnika je vrlo malen i nema ništa s njemačkim narodom. To je minijaturna skupina zločinačkih elemenata koja će biti nemilosrdno uništena. Ovaj put obračunat ćemo se s njima, kako to već nacionalsocijalisti znaju. Odmah po propalom državnom udaru krenula su i prva samoubojstva članova pokreta otpora. Ludwig Beck, bivši šef glavnog stožera Wehrmachta, ustrijelio se u glavu u Ministarstvu rata, čim je Fromm pušten iz pritvora i ponovno preuzeo zapovjedništvo. Pošto se nije uspio sam ubiti, jedan od dočasnika mu je pucao u potiljak. Pokopan je iste noći. Fromm je iza toga sazvao vojni sud i u Führerovo ime dao streljati još pukovnika Merza, generala Olbrichta i Stauffenberga i njegovog pomoćnika Heftena. Streljani su u stražnjem dvorištu Ministarstva rata obasjani farovima vojnog kamiona. Stauffenberg je umro s uzvikom "Živjela naša sveta Njemačka". Treškov je 21. srpnja počinio samoubojstvo na istočnoj fronti. Prije smrti zatražio od vozača da ga odveze na ničiju zemlju na bojišnici, aktivirao ručnu bombu i prije eksplozije si pucao u glavu. Karl Heinrich von Stubnagel, vojni namjesnik Francuske, također je počinio samoubojstvo. Na putu za berlinski Gestapo zamolio svog vozača da se zaustavi pokraj Verduna, jer se borio u Prvom svjetskom ratu. Zagazio je u rijeku, stavio pištolj na sljepočnicu, ali se nije uspio ubiti nego se nesrećom propucao kroz oči. Okrvavljen i slijep, odvezen je u Gestapovu zatvorsku bolnicu. Možda najpoznatija žrtva u vojnim krugovima, koja je bila povezana s pokretom otpora, bio je feldmaršal Erwin Rommel. Njegova uloga u pokretu otpora nije jasna, budući da nema izričitih dokaza da je bio umiješan, već samo naknadna svjedočanstva preživjelih iza rata. Njegovo ime je prokazano u ispitivanjima, naravno nasilnima, osobito generala Stubnagela i brigadira Hofakera. Također se spominjalo u nekoliko dokumenata koje je Gerdeler pripremio kao ime budućeg predsjednika, Reichsprezidenta, te se pojavljuje i na jednoj fotografiji navodnog sastanka urotnika. Izvjesno je da ga je pokret otpora htio regrutirati, zato što je kao poznata i poštovana figura u javnosti mogao osigurati poslušnost vojske i podršku naroda.
Romeu je po navodima tih časnika bio upoznat s planom puča, no inicijalno nije podržavao ubojstvo Hitlera, što je logično, budući da je prije rata služio kao zapovjednik jedinice Führerbegleits bataljon, tjelohranitelja Adolfa Hitlera, kojem se divio javno i u privatnim pisanim materijalima. Hitler je pak od njega napravio narodnog junaka kroz intenzivan trud državne propagande. Nakon poraza u Normandiji postalo mu je jasno da je nemoguće pobijediti u ratu. No teško ranjavanje koje je pretrpio u napadu savezničkog lovca bombardera na njegov automobil ga je spriječilo da aktivno sudjeluje u samoj uroti. Zbog ratnih zasluga Hitler mu je ponudio 3 opcije. Prva je bila da se brani osobno pred Hitlerom, druga je bila da se organizira javno saslušanje pred Narodnim sudom, a treća samoubojstvo. Javno saslušanje bi naravno svejedno završilo njegovom smrću, a kako bi osigurao da Romeu ne odabere tu opciju, zbog sprječavanja lošeg publiciteta koje bi stvorilo saznanje da je bio povezan s pokretom otpora, kao i njegovo suđenje i smaknuće, natuknuto mu je da će njegova obitelj dijeliti istu sudbinu. Treća opcija je pak uključivala mirovinu i sigurnost njegove obitelji. Romeu se otrovao cijanidom 14. listopada 1944. godine. Iako mu se zdravlje poboljšalo od vremena ranjavanja, službeno je objavljeno da je umro od rana zadobivenih u borbama i pokopan je uz najviše vojne počasti. Zarobljeni članovi pokreta otpora su zatvoreni, te danima mučeni i prebijani u gestapovim zatvorima. Gestapo je u vrlo kratkom vremenu uspio doći do velikog broja dokaza i dokumenata i pohvatao je najveći dio članova pokreta otpora, kako vojnog, tako i civilnih suradnika. Veliki broj nepoznatih činjenica o pokretu otpora Gestapo je dobio od Hermana Kaisera, koji je vodio dnevnike domovinske vojske i pokreta otpora, te od Karla Friedricha Gerdelera, veterana pokreta. Stradali nisu samo članovi pokreta otpora, nego su, kako je Hitler i najavio, utamničene i njihove obitelji, pa čak i bliža rodbina. Stauffenbergova žena i djeca zatvoreni su u logor, a djeci je oduzeto pravo da nose očevo prezime. 5. Stauffenbergovo dijete rođeno je u logoru nakon očeve smrti. Često su djeca članova pokreta otpora bila i odvojena od preživjelog roditelja. Urotnicima nisu ostavili dostojanstvo niti nakon smrti. Trupla Beka, Stauffenberga, Olbrichta, Heftena i Merza su ekskumirali i potom spalili. Nakon što bi najčešće mučenjem bilo iznučeno priznanje, urotnici su predavani na suđenje takozvanom Narodnom sudu. To je bio prijeki sud kojim je rukovodio dr. Roland Freisler. Hitler nije dozvolio da urotnicima sude vojni sudovi, niti da im se dopusti vojnička smrt pred streljačkim vodom. Na suđenju nisu bili dozvoljeni duži govori u vlastitu obranu, već je određeno da će biti suđeni kao najgori kriminalci. Branitelji su imali isti odnos prema optuženima kao i sam Freisler. Najveći dio ove parodije sudskog procesa odlazio je na Freislerovo vrijeđanje ili prekidanje govora okrivljenika. Na suđenje su dovodili okrivljenike s ciljem da ih što više ponize pred prisutnima, tako da su im oduzimali naočale i ortopedska pomagala. Dovodili ih s izbijenim zubima ili oduzimali umjetna zubala da govore što nerazgovjetnije, davali preširoke hlače koje su spadale i tražili da ustaju prilikom pokušaja obraćanja sudu i općenito ih ponižavali na svaki mogući način. Jednog od osuđenika sa polomljenom kralježnicom odnijeli su iz sudnice direktno na vješala. Smrtna kazna izvršavala se osobito bolnim vješanjem o klavirsku žicu, koje se moralo izvršiti u roku od 2 sata od završetka suđenja. U nekoliko slučajeva, kada se otkrilo da su okrivljeni bili samo u manjoj mjeri umiješani u urotu, odnosno da je njihova krivnja blaža, kao čast im je određeno da mogu biti streljani, što je primjerice bila sudbina Fromu, koji je dao streljati Stauffenberga. Hitleru su svakodnevno dostavljane fotografije sa smaknuća koje ovaj navodno pregledavao s velikim zadovoljstvom. Osobito mučno je stradao Bertold Stauffenberg, pravnik u njemačkoj mornarici, koji je bio upoznat sa svim planovima urote i koji je uhićen zajedno s mlađim bratom Klausom. Dok je Klaus odmah strijeljan, Bertold je prošao kroz Narodni sud, koji ga je zajedno s 8 drugih urotnika osudio na smrt davljenjem. Nekoliko puta je oživljavan i onda ponovno gušen, a sve je snimano za Hitlera. Da bi ova krvava groteska bila još i morbidnija, sam Roland Freisler poginuo je 3. veljače 1945. godine, sudilo se von Kleistu Šmencinu i Schwabrendorfu. Kada je Freisler optužio Kleist Šmencina za izdaju, ovaj je odgovorio da je izdajnik još od 30. siječnja 1933. godine. I to svim svojim sredstvima i da nikad nije krio svoju borbu protiv nacizma. Rekao je da to smatra Božjom voljom i da će mu Bog biti sudac. Nakon toga, kad se Freisler obrušio na Schwabrendorfa, krenule su sirene za zračni napad, jednog od najvećih na Berlin do tada, u kojem je sudjelovalo na 100 bombardera.
Bomba je pala na zgradu suda, a teška greda srušila se na Freiswera. Umro je na licu mjesta, nalik na anđela osvete, sa čvrsto stisnutom optužnicom u ruci. U progonima pokreta otpora smaknuto je oko 5000 ljudi. Još mnogo veći broj doživio je također teške sudbine u posljednjoj fazi urušavajućeg Trećeg rajha. Tisućljetno carstvo, zamišljeno u nacističkoj ideologiji, nije dočekalo, da se slikovito izrazimo, niti svoju tinejdžersku dob, ali je iza sebe ostavilo nasljeđe rata i brojnih strahota totalitarizma, koji i danas, više od 80 godina nakon završetka svih tih događanja, uvijek iznova budi zanimanje novih generacija, a mnoge od opomena iz tog vremena čine se jednako aktualnim i u današnje vrijeme. Žrtva totalitarnog sustava može biti svatko, od neprijatelja pa do pripadnika tog sustava. U ovom serijalu pojavljuju se mnoga imena. Imena koja sigurno nisu prve asocijacije kada se pomisli na Drugi svjetski rat, Treći rajh i druge totalitarne režime 20. stoljeća. Imena Adolfa Hitlera, Hermana Geringa, Heinricha Himmlera ili Benita Mussolinija ili Josifa Staljina i danas su jednako poznata kao i u vrijeme kada su sudjelovali u pisanju nekih od najmračnijih stranica ljudske povijesti. Neka druga imena, poput članova pokreta otpora protiv Hitlera, Wilhelma Canarisa, Hermana Kaisera, Ludviga Becka, Hansa Ostera, Henniga von Treškova, Klausa Stauffenberga i mnoga druga, za veliku većinu ljudi, ostaju samo fusnote na tim mračnim stranicama ljudske povijesti. Da tako ne bude, nadam se da smo dali barem jedan mali doprinos kroz ovaj serijal.